da može razgovarati je li se može bolje ili ne, ali Dalić, pazi, Dalić je najdugovječniji izbornik, tako. Iza njega je bio Bilić, uh-huh. Jel tako? Ali i Bilić i Čiro su imali problema kad je došla smjena generacija. Dalić to osjeća i po meni je dobar potez HNS-a što ga nisu makli, što nisu pali na ove medijske pritiske nakon Europskog prvenstva. Jer nije to lako, prije smo rekli, evo, kunit ćemo sa svih. Znači, nije to lako. Uh-huh. On se ne želi, to se vidi, ne želi se odreći ni Perišića ni Modrića. Ok, to je njegov. Po meni, vidit će se tek prava snaga u ovim kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo u Meksiku i Americi i Kanadi, jel tako? Uh-huh. Ali mislim da je napravio dobra stvar. Da je već jedan Baturina bolji, da je jedan mali Sušić dobija minutažu. Uh-huh. Žao mi je, evo iskreno mi je žao, što je Makač letu cero ovu utakmicu. A da je nešto osjećao? To je okej. Okay. I stavio Elića koji nije loše odigrao, ali Čaleta Car, evo recimo, Čaleta Car je primjer kako se treba ponašati zbornik. Momak je bio u Engleskoj, nije imao minutažu. Kako će on igrati, tako? Ali on ga nije prekrižio, vratio se u Francusku, uh-huh. I on je tebi donio u Ebestaviću jednu stvarno svježinu zadnje. Uh-huh. On šutali gorde, odigrali su fenomenalno, je tako? Fenomenalno, recimo, kako, znači, izbornik se ponaša prema onome što ima. Ako igraš, ne igra, kako će on igrati? Kako će ti igrati za Ebestaviću? Misliš da su mu odluke okej? Okay? Mislim da odluke mu nisu loše. Po meni mu nisu loše. Gunija Malaga Matanovića, koji je prošle godine u Kasule bio, uh-huh. Ja sam ga baš pratio, jer pratim Kasule, daje 25 golova. Slušaj, vratija Jakića. Što je jako dobro, recimo Jakić je, Augsburg je otkupio njegov ugovor od Frankfurta. Znači, vidi se, pazi, nije to lako. Ljudi bi tili, znaš, onda jedan dio ljudi nezadom sa Sosom, meni je Sosa top igrač, uvijek nešto donese, razumije, jučer ga je poljubio gol, znaš. Ima reprezentacija neki Feller, a Feller koji taj, stavit će četiri utakmice, vodimo i gubimo. Sad ću ti reći, to ti je Albanija, Italija, Škotska, primiš gol, sriča ti, va? Je, je. I sada vodiš te ja. E sada, je li možda recimo se radi o zatvaranju utakmice, ili se radi o koncentraciji igrača, ali to su već četiri utakmice. To je jedino što Dalić mora se po meni fokusirati. A pogotovo u utakmici gdje vodiš 3-1, ti je praktički, kad je dobio Livaković, sve kartu možeš izgubiti.